nego jedan od dijelova rješenja nečega što u stvari već danas možemo slobodno nazvati stambenom krizom. Do sada u Hrvatskoj nije bilo ovakvih projekata. Niti jedan projekt zadružnog stanovanja na ovaj način nije ostvaren. Zašto kažem na ovaj način? Zato što neki od nas koji imamo malo duže sjećanje i koju godinu više, sjećamo se onih zadruga koje su nekad postojale. Ali to više nije ista priča. Cilj zadružnog stanovanja je osigurati ljudima krov nad glavom pod daleko povoljnijim uvjetima nego što su tržišni, ali isto tako cilj zadružnog stanovanja, za razliku od POS-a na kojem također radimo, nije da nekretnina prijeđe u vlasništvo osobe koja će u toj nekretnini živjeti. Dakle, ovo je jedan od paralelnih sustava kojima ćemo pokušati na području grada Pule rješavati problem stambene krize. O POS-u smo govorili u srijedu, prije nego što me pitate, još uvijek nemamo informaciju iz APN-a nakon što smo ih obavijestili o prigovorima koji su došli iz stranke Možemo, na koji način će postupiti sa javnom nabavom za zgradu POS-a na Busoleru. Kada dobijemo informaciju, naravno odmah ćemo o njoj obavijestiti i medije. Naravno, kad dobijemo službenu informaciju, još uvijek ju nemamo. I sada bih prešao na ono zbog čega smo danas ovdje i prvo bih zamolio kolegu Vadanjela da vam prezentira kako bi ta zgrada i na kojoj točno lokaciji u Puli izgledala, a nakon toga ću zamoliti gospodina Jelasa da u kratkim crtama objasni na koji način će se ovo financirati i zbog čega je to za građane povoljnije od drugih modela. A ja ću odmah reći da ako se ova prva zgrada pokaže uspješnom, i tu je odgovornost na vama, imamo spremne lokacije nedaleko od toga s kojima smo spremni ići dalje sa ovim modelom. Dakle, ako ovdje budete dobri i uspijete, idemo sa modelom zadružnog stanovanja i dalje. Znači, nisam vam stavio nikakav pritisak. Evo, Ivane, izvoli. Mogu sam, mi smo pripremili neku prezentaciju za ovu potrebu. Nešto je gradonačelnik već rekao u uvodu, pa bi ja to preskočio, prešao na lokaciju. Znači, grad je predložio lokaciju u Nutovskoj ulici za potrebe zadružnog stanovanja, ova crvena točkica. Ona se nalazi u